Taj koncept održivog razvoja općenito uvodimo zato da bismo našoj djeci ostavili barem jednake mogućnosti kakve smo imali i mi. Odmičemo se od jedne pozicije u kojoj je bio bitan samo i isključivo profit, da mali i srednji poduzetnici koji su u stvari sama srž naših gospodarstava u Europskoj uniji su administrativno opterećeni zaista u značajnoj mjeri. Za njih će postojati obveza da izvještavaju o određenim segmentima ako se nalaze u lancu vrijednosti. Da se sva javna sredstva ulože u zelenu tranziciju, održive ekonomske aktivnosti, to neće biti dovoljno, jer 3 puta više treba sredstava iz privatnih izvora da bi se dostigli ciljevi koji su zacrtani na razini Europske unije. Primjena koncepta održivosti će dugoročno odvajati uspješne od manje uspješnih. I to je ono što je naša stvarnost. U budućnosti kad netko bude birao kompaniju u kojoj želi raditi, teško da će izabrati kompaniju iz čijeg izvještaja o održivosti vidi da su plaće žena za ista radna mjesta bitno manja, sve nam se mijenja, pa se tako mijenja i državna uprava na bolje. Ja volim vjerovati uvijek na bolje. Samo financijski pismeni građani mogu donijeti i ekonomsku korist za državu. Ono što bi savjetovala svima je štediti, imaj svoj novac. Uvijek vodi računa o tome da ne budeš financijski ovisna o nekom drugom. Gospođo Zorić, dobrodošli u podcast Podržimo održivo. Hvala vam lijepa, hvala na pozivu i hvala Hrvatskoj gospodarskoj komori na organizaciji. Hvala još jednom na dolasku. Pa evo za početak bližimo se 2. godišnjici od uvođenja eura, od ulaska u eurozonu. Znam da ste vi bili glavna koordinatorica u odboru za zakonodavne prilagodbe za uvođenje eura kao službene valute. Pa pitanje za vas, jeste li se vi osobno već prilagodili na euro i nedostaje li vam kuna? Ja sam se prilagodila na euro čak i prije nego što je uveden, zato što sam živjela taj proces uvođenja eura pa mogu reći skoro 3 do 4 godine i prije nego što je euro uveden i sam čin uvođenja eura taj 1. siječnja 2023. godine je bila kruna i vrhunac svega i drago mi je da je u stvari sve prošlo onako kako smo planirali i da smo mogli podijeliti naše iskustvo sa kolegama koji će tek uvoditi euro, kao što je primjerice Bugarska koja se sprema za uvođenje eura od 1. siječnja sljedeće godine. Kad smo kod prilagodba, nedavno je američka agencija Fitch dodijelila Hrvatskoj visoki kreditni rejting. Vidio sam neki dan da je to potvrdio i S&P, ako se ne varam. Pa što zapravo kreditni rejting znači za Hrvatsku i za hrvatska poduzeća? Kreditni rejting je inače jedna ocjena sveukupnog gospodarskog stanja određene države. U našem konkretnom slučaju mi smo sretni što evo sada već dugi niz godina naš kreditni rejting raste i sada je na povijesno visokim razinama kod sve 3 kreditne rejting agencije. Ono što je super je što je ova nedavna objava od S&P-a nam daje i pozitivne izglede, što ukazuje da ako nastavimo smjerom kojim smo krenuli, da nam se smiješi i daljnje povećanje kreditnog rejtinga. Inače, kreditni rejting, ovaj tu trenutni, nam pokazuje da je stabilnost naših javnih financija na zadovoljavajućoj razini i mi tim putem želimo nastaviti i dalje i nastavljamo i dalje i odlučni smo u tome. To donosi višestruke koristi. Kako za državu? Zato što se jeftinije zadužujemo jer nas naši investitori percipiraju kao zemlju sa manje rizika. Međutim, donosi koristi i za poduzetnike, osobito za one poduzetnike koji se zadužuju u inozemstvu, jer im to naravno donosi i njima koristi u vidu povoljnijeg zaduživanja, jer naravno povoljan kreditni rejting države se odražava i na kreditne uvjete za poduzetnike. Tim putem nastavljamo i dalje, znači i dalje nam je cilj držati javne financije pod kontrolom, smanjivati udio javnog duga u BDP-u, nastaviti osiguravati stabilne temelje za nastavak rasta našeg gospodarstva i to je dakle smjer kojim nastavljamo i dalje. Mogu li nam sve te mjere i dobar kreditni rejting pomoći da premostimo krizu ako do nje dođe? Apsolutno. Znači u ovim vremenima mi smo se i posvetili tome da stvorimo stabilne temelje i da stvorimo taj jedan sigurno tlo ako do krize dođe, da u stvari kroz
takvo upravljanje javnim financijama stvorimo određenu podlogu za brzu pomoć građanima i poduzetnicima ako do krize dođe. To se pokazalo za vrijeme COVID krize. Znači, stabilnost javnih financija je u tim trenucima bila isto na zadovoljavajućoj razini i to nam je omogućilo u stvari da implementiramo mjere pomoći građanima i poduzetnicima koji su tom krizom bili pogođeni i vidjeli ste da za razliku od nekih prošlih kriza, od COVID krize kojom je bio pogođen cijeli svijet, naše gospodarstvo se oporavilo u svega 1 godinu, što pokazuje da sve što radimo, što smo radili i nastavljamo sada raditi, nam zaista daje sigurnost da možemo pouzdano voditi naše javne financije i osigurati stabilnost i za krizna vremena. Dakle, sad radimo i na očuvanju tog kreditnog rejtinga koji smo stekli. Apsolutno. U redu, koliko se danas, recimo, kada govorimo o ovim temama, primjerice prilikom izdavanja državnih obveznica radi pristupa kapitalu ili povlačenja sredstava iz fondova, uzima u obzir održivi profil države. Da li to na neki način ima veze sa kreditnim rejtingom ili još uvijek zelena ulaganja, klimatska otpornost nisu dovoljno, ajmo reći, važno u tom kontekstu? Važna su, ali možda još ne u mjeri u kojoj bi svi mi koji živimo održivosti, bavimo se održivošću, željeli da budu i na tome aktivno i radimo. Apsolutno taj element se uzima u obzir. Ono što se radi recimo u Republici Hrvatskoj je da element održivosti bude još bolje prepoznat, ne samo na razini države, nego i na razini pojedinih poduzetnika, jer nam to u budućnosti zasigurno je nešto što će nas odvajati od drugih koji uopće te koncepte ne uključuju u svoje poslovanje i svakodnevne živote. I to nam je nekako i motivacija zašto o ovim temama želimo jače razgovarati, odnosno snažnije ih zagovarati i sa razine Ministarstva financija. Znamo li možda kako ove američke agencije koje dodjeljuju kreditni rejting razmišljaju o održivom profilu države? Da li one tu polako uvode, ajmo reći, taj nekakav green profil države u svojim ocjenama ili je to više nekakvo kvalitativno opisivanje stanja? Trenutno je još uvijek kvalitativno opisivanje stanja, međutim moramo se vratiti malo možda i korak nazad da to ne radimo zato da bi nas netko ocjenjivao, da bismo dobili povoljnije zaduživanje. To radimo i taj koncept održivog razvoja općenito uvodimo zato da bismo našoj djeci ostavili barem jednake mogućnosti kakve smo imali i mi. Ja mislim da je jedna od prvih radionica na kojoj sam ja pričala u Hrvatskoj gospodarskoj komori bila mjesto gdje sam spomenula što znači održivi razvoj, kako ja nekom objašnjavam što je održivi razvoj. Jedan moj prijatelj je rekao da je njegova kćer koja ima 5 godina pitala što je grudanje jer dijete nikada nije vidjelo snijeg u Zagrebu od kada se rodilo i uopće nije znalo što je taj pojam. Mi smo imali prije možda već 10-15 godina snijeg redovno u Zagrebu i to nam pokazuje da se naša klima nepovratno mijenja i zbog toga u stvari uopće pričamo o ovim temama i iz rakursa financija. Što za vas znači održivi razvoj? Pa evo, između ostalog, ja uvijek to nekako volim pojednostaviti, pa onda kad me pitaju kako ja to objašnjavam svojim roditeljima, upotrijebim ovaj primjer koji sam rekla. Ono što, kako mi to pokušavamo objasniti svima onima kojima se s tim pojmom susreću prvi puta, je da u stvari odmičemo se od jedne pozicije u kojoj je bio bitan samo i isključivo profit, u situaciju, odnosno u poziciju u kojoj uz taj profit izrazito važno i kako vi svojim poslovanjem utječete na društvo i okoliš oko sebe, ali još jedan bitni element, a to je kako rizici održivosti utječu na vaše poslovanje. I to je ono o čemu vodimo računa kad uopće objašnjavamo poduzetnicima što znači održivost i održivi razvoj. Je li to ona takozvana dvostruka materijalnost? Tako je, dvostruka materijalnost, ali nije to uvijek jednostavno objasniti, pogotovo malim i srednjim poduzetnicima koji, ja sam duboko uvjerena u to, a i to su mi pokazali mnogi primjeri u praksi i vi vjerojatno ste to vidjeli u svojem svakodnevnom radu, koji žive održivost već sad, međutim nisu toga svjesni. I onda kad im kažete da, ali vi to već sve radite i vi poštujete ne samo
nego i ESG aspekt u svom poslovanju, onda nekako svima lakne i kažu aha, to je to, samo nisam znao da se to tako zove. Kad smo kod dvostruke materijalnosti, naravno ona je povezana i sa izvještavanjem održivosti. Europska unija je početkom ove godine Omnibus paketom odlučila odgoditi obvezu izvještavanja održivosti za dio poduzeća. Nas zanima kada će se i kako ta odgoda provesti kod nas i što ona znači za poduzeća koja su se već spremala izvještavati za 2025. godinu. Upravo ste, znači Europska komisija je 26. veljače ove godine izišla sa Omnibus paketom, tim jednim prvim paketom koji je usmjeren na pojednostavljenja, u ovom slučaju pojednostavljenje izvještavanja o održivosti. To je jedan dio jednog šireg koncepta koji je nova komisija najavila već krajem prošle godine, gdje se u stvari i nakon određenih izvješća koja su objavljena na razini Europske unije ide u smjeru da se što više administrativno rastereti poduzetnike. To svi pozdravljamo i tu nema uopće nikakve dvojbe. Ono što je predstavljeno u samom Omnibus paketu krajem veljače je bilo smanjenje kao prvo odgoda uvođenja novih obveznika izvještavanja o održivosti, a onda u drugom dijelu će se u stvari staviti naglasak i na samu suštinu i na dakle, obveznike izvještavanja u konačnici. Ono na što Europska komisija cilja, da izvještavaju i dalje oni poduzetnici koji imaju najveći utjecaj na društvo i okoliš, u prvom redu okoliš. I tu, znači, Europska komisija i Europska unija u cjelini, možda tu su se i nekako u javnosti počele pojavljivati teze da Europska unija odustaje od svojih ciljeva. Europska unija definitivno ne odustaje od svojih ciljeva, međutim, ono sve što je bilo najavljeno se malo dodatno revidira kako ne bi poduzetnike opteretilo do te mjere da ne mogu poslovati uobičajeno i normalno jer imaju primjerice previše troškova ili previše administrativnog opterećenja. Prvi korak je bio usvajanje Stop the Clock direktive koja je odgodila uvođenje novog kruga obveznika, dakle takozvanog drugog i trećeg kruga obveznika koji su trebali početi izvještavati za ovu 2025. i sljedeću godinu. To zaustavljamo privremeno. Europska komisija, odnosno europsko zakonodavstvo je usvojeno. Stop the Clock direktiva je objavljena u službenom listu Europske unije 16. travnja i stupila je na snagu 17. travnja i mi ćemo zbog toga, sad imamo, znači, u visokoj fazi gotovosti i uskoro očekujemo javno savjetovanje za izmjene i dopune Zakona o računovodstvu kojim ćemo to implementirati u naše zakonodavstvo. Mi se trudimo svo to zakonodavstvo usvojiti na našoj nacionalnoj razini što ranije kako bi poduzetnici znali sve na vrijeme. Ono što nas očekuje je dakle odgoda drugog i trećeg kruga izvještavanja, dakle svi veliki poduzetnici koji su trebali početi izvještavati o održivosti za 2025. godinu, za njih se ta obveza odgađa do poslovne godine koja započinje 1. siječnja 2027. godine. Što to znači za obveznike koji su se pripremali? Apsolutno ne bi u nekoj široj slici trebalo značiti ništa. Znači, velika većina obveznika koja je izvještavala i u prvom krugu su i ranije objavljivali izvještaje o održivosti po novim tim europskim standardima za izvještavanje o održivosti i znači oni koji su se pripremali, mi ih snažno potičemo dakle da svoje izvještaje o održivosti objave. U 2026. godini to nije obveza, to mogu shvatiti kao jedan svoj dodatni plus koji će ih dakle izdvojiti od drugih poduzetnika. To je s malim i srednjim poduzećima. Mali i srednji poduzetnici su naravno u fokusu i ovo što sam rekla, Europska komisija je najavila značajno administrativno rasterećenje. Znači, Europska komisija je sebi zadala jedan sveobuhvatni cilj da će sve administrativne obveze za poduzetnike u cjelini smanjiti za 25%, dok će za male i srednje poduzetnike to smanjenje biti na razini od 35%. Znači, shvaća se da mali i srednji poduzetnici koji su u stvari sama srž naših gospodarstava u Europskoj uniji su administrativno opterećeni zaista u značajnoj mjeri. To im donosi, mali i srednji poduzetnici nemaju niti možda dovoljno kapaciteta, ali nemaju, tu trebamo biti iskreni i reći to za sobom nosi određene troškove. Mali i srednji poduzetnici su i onako trebali biti obveznici izvještavanja o održivosti samo ako su listani na burzi. Znači ako su njihovi vrijednosni papiri uvršteni na uređena tržišta. Nije bilo puno takvih obveznika u Republici Hrvatskoj, međutim za njih se sad
sada ta obveza odgađa, u konačnici ćemo vidjeti hoće li uopće biti obveznici izvještavanja o održivosti. Međutim, za njih će postojati obveza da izvještavaju u određenim segmentima ako se nalaze u lancu vrijednosti. I tu je i dobrovoljni standard izvještavanja o održivosti u jednom dijelu revidiran i za njih će ta obveza biti dakle pojednostavljena u najvećoj mogućoj mjeri. Ministarstvo financija će tu u stvari dati jedan dodatni doprinos u smislu da ćemo sa FINA-om raditi na tome da uspostavimo centar za održivost koji bi trebao pogotovo malim i srednjim poduzetnicima dati, odnosno učiniti dostupnim sve te informacije koje će im trebati eventualno za to izvještavanje i tu je jedan taj dodatni iskorak koji mi radimo ispred Ministarstva financija, a to je jedna od aktivnosti koje smo poduzeli u sklopu provedbe akcijskog plana Foruma za podršku održivom financiranju. Dakle, to je jedna zajednička platforma koja je osnovana zaključkom Vlade krajem 2023. godine i u kojoj aktivno sudjeluje Hrvatska gospodarska komora i na tome smo zaista zahvalni jer u svim tim aktivnostima Hrvatska gospodarska komora prati nas u Ministarstvu financija, a nadamo se da i mi na isti način pratimo aktivnosti Hrvatske gospodarske komore. Pa da, evo, onda ako sam dobro shvatio, vi na Omnibus paket i odgodu gledate kao nešto konstruktivno od strane Europske unije. Apsolutno konstruktivno. Kažem, i dalje svi oni koji imaju najveći utjecaj ostaju obveznici izvještavanja o održivosti i tu se ništa ne mijenja. Međutim, dakle, zaista i ovi najveći obveznici koji su bili obveznici izvještavanja u prvom krugu su shvatili da određeni aspekti u samim izvještajima o održivosti su zaista zahtjevni i tu se radi određena revizija kako bi se smanjilo administrativno opterećenje. Od ciljeva se ne odustaje, samo se radi na tome da to izvještavanje bude što jednostavnije. Da, dakle, rekli ste da to traži neke ozbiljne resurse. Možemo tu jedno dodatno pitanje postaviti, a to je po vašem mišljenju ili ne znam, iz perspektive Ministarstva financija, može li izvještavanje o održivosti postati alat koji usmjerava financijski sektor i menadžere prema stvarnim odlukama i investicijama ili je po vama to nešto bliže ispunjavanju forme? Apsolutno nije ispunjavanje forme. I na to smo stavljali naglasak i u ovim tu pripremnim fazama kada smo obveznike pripremali na to kako će morati izvještavati po novom sustavu. Ono što je činjenica je da se od financijskog sektora u ovom aspektu očekuje zaista puno. Zašto je to tako? Zato što i da se sva javna sredstva ulože u zelenu tranziciju, održive ekonomske aktivnosti, to neće biti dovoljno, jer 3 puta više treba sredstava iz privatnih izvora da bi se dostigli ciljevi koji su zacrtani na razini Europske unije, u prvom redu u Europskom zelenom planu koji nam je dao jedan dosta ambiciozan cilj, dakle do smanjenja emisija CO2 u odnosu na 1990. godinu za 55% do 2030. i konačno postizanje ugljične neutralnosti do 2050. godine. Čuli ste da je tu zadan i još jedan dodatni međucilj, a to je smanjenje emisija CO2 za 90% do 2040. godine. Kažem, bez privatnog sektora, bez aktivnijeg usmjeravanja privatnih ulaganja u smjeru održivih ekonomskih aktivnosti nećemo postići te ciljeve i zbog toga i na razini Republike Hrvatske spomenula sam Forum za podršku održivom financiranju. Potrudili smo se i napravili smo jedan iskorak u Ministarstvu financija baš kroz osnivanje te jedne zajedničke platforme kojim povezujemo bankarski i nebankarski sustav sa njihovim regulatorima i sa poduzetnicima kako bismo svi bili spremni za kao prvo regulatorne obveze koje nas očekuju, ali i za razumijevanje tog koncepta za donošenje informiranih investicijskih odluka i za u stvari primjenu koncepta održivosti i ne samo primjenu, nego u stvari stvarno korištenje tih informacija o održivosti da bi se donijele određene odluke o ulaganju. I sad mene pitaju, dobro, a kako ću ja nekog natjerati da financira ili ne financira određene ekonomske aktivnosti? Pa ne trebate nikog tjerat, to će doći samo po sebi. Ono što ja mogu
svijetli primjer koji mogu istaknuti je Europska investicijska banka, koja je još od 2019. godine postala prva klimatska banka i u stvari prva multilateralna financijska institucija koja je koncept održivosti uključila u svoj proces donošenja odluka o financiranju. I to je nekakav element, odnosno nekakav možda i model koji se može primjenjivati. Svakako vam to donosi prednosti. Ne može vam niti u jednom dijelu ne može vas unazaditi, ajmo to tako reći, nego baš suprotno. To moje duboko uvjerenje, to sam spomenula već na neki način i ranije u našem razgovoru, primjena koncepta održivosti će dugoročno odvajati uspješne od manje uspješnih. I to je ono što je naša stvarnost. Mm-hmm. Kakvu ulogu u svemu tome imaju ili će imati HANFA i revizori? Revizori imaju veliku ulogu. Zašto? Zato što smo jedna od velikih novosti koje je uvela CSRD direktiva, dakle direktiva o korporativnom izvještavanju o održivosti, je upravo to da se izvještaji o održivosti provjeravaju. Dakle, da se provjerava sadržajno što je u njima navedeno i mi smo tu ulogu provjere izvještaja o održivosti poklonili revizorima. Dakle, revizori sada ne provjeravaju samo kao prije je li izvještaj sastavljen ili nije, nego revizori provjeravaju i je li izvještaj sastavljen u skladu sa europskim standardima za izvještavanje o održivosti. U tom smislu, dakle, revizori kad gledaju izvještaje o održivosti, gledaju ih na vrlo sličan način na koji gledaju i financijske izvještaje, ne još u cijelosti i vidjet ćemo hoće li se u budućnosti to na isti način tretirati, ali vrlo, vrlo slično. S druge strane, HANFA kao regulator koji nadzire, dakle, sve one koji kojima su njihovi vrijednosni papiri listani na burzi, dodatno provjerava te elemente u izvještajima poslovodstva, čiji su sastavni dio i izvještaji održivosti i gleda kako je sve to, je li sve ispravno primijenjeno. Je li to uvijek jednostavno? Nije i baš svjesni smo da nije i baš zbog toga smo ovu prvu godinu u kojoj se izvještavalo o održivosti, znači oni pod navodnicima, mi ih volimo tako zvati stari obveznici, znači koji su ranije sastavljali nefinancijske izvještaje, sada su po prvi puta za 2024. godinu sastavljali te izvještaje o održivosti naše, su ovu godinu, mi ovu godinu gledamo kao nekakvo prijelazno razdoblje i upravo iskustva tih 50 obveznika izvještavanja o održivosti koristimo kako bismo unaprijedili izvještavanje o održivosti u budućnosti. Znači, gledamo što je za njih bilo najotegotnije, što im je donijelo nekakvo najveće administrativno opterećenje i njihova iskustva koristimo kako bi to izvještavanje o održivosti u budućnosti bilo što jednostavnije, a ipak ostvarilo onu svrhu zbog koje to sve radimo. Što biste rekli, postoje kritike vani što se tiče izvještavanja održivosti, dakle ne moramo reći da je to ispunjavanje forme, s time se ne slažemo, ali neki će reći da izvještavanje održivosti gleda unazad ili barem u ono što je već prošlo, ono što je, ali da nije okrenuto dovoljno prema naprijed. Pa kako biste vi odgovorili na tu kritiku? A to vam je isto, mislim zašto? Mi smo imali puno kritika i o tome zašto izvještavanje o održivosti u zakonu o računovodstvu. Je li tome tu mjesto? Je li to potpuno promašeno? Ne. Znači, upravo je povezivanje financijskih podataka i podataka o održivosti, o primjeni koncepta o održivosti neraskidivo povezano. I sad, samo izvještavanje kao i financijsko izvještavanje jest pogled unazad zato što gledamo proteklu godinu, ali nam daje podlogu za donošenje informiranih odluka za primjerice ulaganje u tu kompaniju koja izvještava koja sastavlja svoje financijske i izvještaje o održivosti i na temelju tih podataka mi donosimo odluku o tome kako ćemo tretirati to poduzeće, hoće li nam uopće ući u naš vidokrug, hoćemo li ga smatrati našim pouzdanim partnerom ili ne. Ono što nas očekuje u budućnosti, moram reći nadam se, ali vjerujem da nas očekuje u budućnosti, je i dakle pogled unaprijed i za to će svakako, mislim,
veliki broj poduzetnika koji već sada izvještavaju o održivosti i daju nam taj pogled unatrag, uzimaju te podatke koje navode u svojim izvještajima o održivosti baš kako bi nam dali taj pogled naprijed. I koji nam kažu ne samo da sam ja to već primijenio, nego ja u budućnosti idem još i dalje. I gledam kako ću još i dalje primijeniti to u svojoj praksi. Znači to izvještavanje onda mijenja ponašanje poduzetnika. Apsolutno. I mijenja sve ono što smo do sada radili. Kažem, mi ćemo se iz one jedne pozicije u kojoj nismo gledali ništa osim tog profita. Međutim, uvijek samo nekako najviše se stavlja naglasak na taj dio koji se odnosi na okoliš. Ja mislim da tu ima puno drugih bitnih stvari koje će donijeti komparativnu prednost poduzetnicima. Uvijek ističem jedan taj primjer, mislim, ja sam žena pa onda to gledam nekako iz te pozicije. Između ostalog u izvještajima o održivosti navodite podatke o zastupljenosti spolova u vašoj kompaniji i o plaćama, znači gleda se jesu li jednake plaće žena i muškaraca za ista radna mjesta. U budućnosti kad netko bude birao kompaniju u kojoj želi raditi, teško da će izabrati kompaniju iz čijeg izvještaja o održivosti vidi da su plaće žena za ista radna mjesta bitno manja ili da je zastupljena žena u industrijama u kojima je uobičajeno jednaka zastupljenost bitno manja. Znači ono nije samo okolišni aspekt taj koji vas možda stavlja u neke, nego i S i G dio su jednako važni, iako možda u samom izvještavanju o održivosti nije zastupljeno sa jednakim brojem podatkovnih točaka. Dobro, kad smo kod ovih tema, one su povezane i sa digitalizacijom. Zanima me što Ministarstvo financija radi u tom kontekstu? Koje usluge nudi? Kako se one nadovezuju na čitavu ovu priču o izvještavanju i održivosti? Digitalizacija je apsolutno prisutna svugdje. U našim svakodnevnim životima je prisutnija nego ikad prije i napreduje brže nego ikad prije, sve nam se mijenja, pa se tako mijenja i državna uprava na bolje. Ja volim vjerovati uvijek na bolje. Ja sam optimist po prirodi, pa onda volim vjerovati da sve te promjene idu na bolje. Digitalizacija u Ministarstvu financija je zaista izrazito prisutna. Napravljeni su veliki iskoraci u posljednjih nekoliko godina uz digitalizaciju porezne uprave kroz sustav e-porezne, znači i projekt digitalizacije 2.0, niz i drugih projekata u tijeku. Ono na što smo bili, mislim na što jesmo izrazito ponosni, je digitalizacija kada je riječ o upisu državnih vrijednosnih papira za građane, gdje smo zajedno sa FINom razvili platformu prije e-riznica, onda i m-riznica, gdje u stvari državne vrijednosne papire, bilo državne obveznice, bilo trezorske zapise možete upisati sa svega par klikova na vašem mobitelu. I sa svih strana smo tu dobili izrazito pozitivan feedback. Što se tiče poduzetnika generalno, mi smo tu napravili jedan dodatni iskorak kada je riječ o izvještavanju, gdje je u stvari registar godišnjih financijskih izvještaja koji za Ministarstvo financija temeljem zakonske ovlasti vodi Financijska agencija, prolazi kroz jedan vrlo sveobuhvatan reinženjering gdje tu predaju godišnjih financijskih izvještaja učinimo jednostavnijom i lakšom na način da umjesto ranijih FINInih certifikata sada možete svoje financijske izvještaje predavati bilo kojom vjerodajnicom visoke razine putem ENIAS sustava. Znači ako imate e-osobnu sve možete predati online. Mene su iznenadili podaci da još uvijek ipak usprkos svim tim digitalnim alatima koji su nam na raspolaganju, znatan broj poduzetnika i dalje fizički predaje financijske izvještaje. Vjerujemo da će i tu u nekom trenutku doći do određenih promjena. Ono na što dodatno sad stavljamo naglasak je zaštita građana od korištenja digitalizacije da bi ih se
prevarilo. Znači, i u tom dijelu ćemo u budućnosti, dakle, imati niz aktivnosti vezanih za ojačavanje digitalne financijske pismenosti naših građana, jer je financijska pismenost jedna od tema koja je u fokusu Ministarstva financija, pa onda upravo kroz osvještavanje građana da su prijevare i te nekakve zle namjere različitih aktera prisutnije u digitalnom svijetu više nego ikad prije. Osvještavamo građane da se moraju zaštititi, da moraju o svojim financijama voditi računa i to ne samo fizičke nego zaista i online, jer su te prijevare sofisticiranije nego ikad prije. Mislili se to ići kroz neku zakonsku regulativu ili samo kroz edukaciju? Mislim, često se te prijevare znaju vidjeti na nekim našim portalima da se oglašavaju i onda naravno građani često i starije dobi koji nisu upoznati sa svim načinama na koje mogu biti prevarani, možda klikne na neki oglas i onda se dogodi prijevara na kraju. Sveobuhvatna kampanja će sigurno biti prisutna kroz edukaciju od najranije dobi, uključivanje tema financijske pismenosti i digitalne financijske pismenosti značajnije u obrazovni proces. Međutim, moram reći, ja sam vam isto bila začuđena, nije to baš tako. Mi uvijek gledamo joj stariji će biti lakše prevareni. To nije baš skroz u stvarnosti tako, zato što i mlađa populacija nošena tom brzinom i klikanjem stalnim i porivom da stalno nešto nam se vrti na tim našim, pogotovo mobilnim uređajima koji su nam stalno uz nas, je prisutnija nego ikad prije. I to nije samo u Hrvatskoj slučaj, to je slučaj u cijelom svijetu. Evo, ja sam se baš nedavno vratila sa jednog međunarodnog foruma koji je organiziran od strane OECD-a. Frauds and scams su nam bile glavne teme na svim sastancima koje smo imali i tu zaista cijeli svijet se nosi sa tim od dana do dana novim oblicima prijevara koje se javljaju. Znači, mi tu apsolutno radimo na nizu aktivnosti. Uključili smo zakonsku obvezu kreditnim institucijama da educiraju građane između ostalog i u tome dijelu, tako da i kroz zakonsku regulaciju zaista radimo određene iskorake. Znači sad ste onda dobro upoznati s tom temom. Mene zanima, evo, da ja sad razgovaram sa svojim roditeljima i moram im dati neki savjet kako da oni ne budu prevareni. Ali imate vi nekakve tips and tricks, barem nešto što mogu reći da se ne dogodi prijevara njima ili ne znam, nekom svom poznaniku, nešto što ste možda saznali na tim? Znate što vam ja uvijek ističem? Razgovarajte. Znači, za nedjeljnim ručkom razgovarajte o tim nekim, educirajte vi svoje roditelje, potičite ih da vas pitaju. Ja to radim sa svojim roditeljima, sa svojom bakom. Razgovaramo o nekim najbazičnijim stvarima, tipa nemoj davati karticu svoju nikome u ruke jer se može iskoristiti na maliciozan način, ostaćeš bez svojih sredstava. Ono što isto tako ističemo stalno svima, ako je nešto predobro da bi bilo istinito, vjerojatno nije istinito. Ali kažem, tu stavljam naglasak na tu međugeneracijsku solidarnost. Roditelji, pitajte svoju djecu o nekim temama. Djeco, razgovarajte sa svojim roditeljima, bakama, djedovima, učite ih ono što vi znate, skrenite im pozornost. Prvo kad sam ja vidjela, mislim, znate da je bila sad raširena prijevara sa telefonskim porukama, na SMS porukama, mama, izgubio sam mobitel, uplati mi toliko i toliko novaca. Ja prvo što sam napravila, sam nazvala svoje roditelje i rekla, ako dobijete takvu poruku, molim vas, nemojte ništa odgovarati. Ako vas zove neki čudni brojevi, nemojte odgovarati na takve pozive. Znači, razgovarajte. Educirajmo jedni druge, pomažimo jedni drugima. Izvrstan savjet. Ajmo još jednu vrlo zanimljivu novost pokriti, a to je nedavno je objavljeno da će Hrvatska postati sjedište nove kompanije za integraciju burzi srednje i jugoistočne Europe. Što nam možete reći o tom projektu i što taj iskorak znači za Hrvatsku? A taj iskorak je rezultat jednog procesa na kojem Republika Hrvatska zajedno sa svim našim akterima na tržištu kapitala radi već dugo vremena. Mi smo od 2023. godine aktivno radili na izradi strateškog okvira za razvoj tržišta kapitala i tu opet
nije tako ispada, ali zaista Hrvatska gospodarska komora nam je bila aktivno uključena i u radnu skupinu za izradu i sudjelujemo na nizu zajedničkih aktivnosti i zaista s obzirom da Hrvatska gospodarska komora okuplja tržišne aktere, tu možete imati najbolje strateške dokumente ako vam tržište ne surađuje, nema nikud dalje. I tu smo baš pohvaljeni u tom dijelu kako je super u stvari što smo uključili naše tržište. Jedan od dijelova tog našeg strateškog okvira koji smo usvojili za sljedeće 5-godišnje razdoblje i akcijskog plana koji nam je usvojen u ožujku ove godine je upravo ta rad na regionalnoj integraciji. Što znači regionalna integracija? To znači povezivanje zemalja kako bismo zajednički osnažili naša tržišta kapitala. Tržište kapitala je u Republici Hrvatskoj nije iskoristilo u dovoljnoj mjeri svoje potencijale i tu je napravljen jedan taj dodatni iskorak gdje se krenulo razgovarati sa državama srednje i jugoistočne Europe. Prvo su burze se povezale kroz potpisivanje jednog zajedničkog dokumenta, memoranduma u studenom 2024. godine, a onda je krajem kolovoza ove godine, znači točnije 25. kolovoza, potpisan i jedan memorandum na političkoj razini gdje su Ministarstvo financija država srednje i jugoistočne Europe pokazala namjeru da ćemo raditi i surađivati skupa kako bi naša tržišta kapitala bila iskorištena u punoj mjeri, odnosno kako bi došao do izražaja njihov puni potencijal. Tu je jedan od koraka toga povezivanja i osnivanje zajedničke kompanije koje će raditi na tome da naše burze djeluju u budućnosti kao jedna, iako to ne znači da će burze nestati u pojedinim zemljama, nego upravo suprotno, da će se kroz zajednički rad osnažiti. I to je nekakav smjer kojim nastavljamo dalje. Radimo surađujemo kako bi harmonizirali naša zakonodavstva, kako bismo imali jednaka pravila na svim tim tržištima i kako bismo između ostalog i zalagali se za to da se iskoristi taj naš potencijal. I očekuju se, pretpostavljam, i više investicija onda u budućnosti. Apsolutno. Ova godina pokazuje sama za sebe da tu zaista prostora ima. Sve je to započelo još 2023. godine kada je nekako naglasak na tržište kapitala vratilo Ministarstvo financija izdavanjem državnih obveznica i trezorskih zapisa za građane i gdje su u stvari građani shvatili ima tu još jedno mjesto gdje zaista možemo uložiti naša sredstva koja će biti uložena sigurno putem uređenog tržišta koje ima svoja pravila i koje zaista ima i potencijala financirati naše gospodarstvo ne samo možda putem bankarskog sektora, nego i kroz ove druge izvore. Evo, pokrili smo dosta kompleksnih tema, svima njima je nekako zajednička tema financije, odnosno novac. Jedno posebno pitanje je što za vas znači novac, što vam je značio na početku karijere i je li se to promijenilo do danas? Pa promijenilo se svakako. Mislim, naravno, ja sam inače pravnica po struci, pa možda nisam ni kad sam studirala i kad sam se pripremala za svoju profesionalnu karijeru, možda nisam bila ni svjesna koliko ću biti uključena u ove teme. Ono što mene izrazito veseli su upravo te teme kojima se radi na financijskom osnaživanju naših građana, jer samo financijski pismeni građani mogu donijeti i ekonomsku korist za državu. Znači, financijska pismenost nam osnažuje našu državu i osnažuje temelje našeg financijskog sustava. Baš zbog toga meni je taj aspekt financijskog opismenjavanja izrazito bitan. Jel se moj odnos prema novcu promijenio? Apsolutno da. Ono što bi savjetovala svima je štedite. Krenite sa malim iznosima, bitno je stvoriti naviku, nije bitna, znači sam iznos, bitno je stvoriti naviku od najranije dobi da i neki manji iznos stavite sa strane i da štedite tako da imate određene zalihe. Možda ja nisam to odmah primjenjivala od početaka svojeg profesionalnog života, međutim svakako to bi bio savjet koji nekako volim uvijek istaknuti kad pričamo o ovim temama. Kad smo kod financijskog opismenjavanja i
razumijevanja novca i pristupa novcu, imali neka knjiga ili neki drugi izvor koji su vam pomogli da formirate svoj stav prema financijama i prema novcu, ili vam je iskustvo bilo najbolji učitelj? Pa znate što, puno je knjiga, znači ovako, tko se želi educirati, svakako sad imate zaista ogroman dijapazon različitih knjiga, dostupnih online radionica putem kojih se možete educirati o različitim aspektima. Ono što je meni nekako dovoljno, nekako baš bitno utjecalo na moj život jesu bili savjeti, naravno, koji dolaze uvijek iz obiteljskog kruga, iz moje obitelji, i moram reći da je tu jedan bitan aspekt bio od moje bake koja je rekla: imaj svoj novac. Uvijek vodi računa o tome da ne budeš financijski ovisna o nekom drugom, i nekako to mi je dio koji mi je ostao uvijek uz mene i uvijek o tome vodim računa. Imaj svoj novac. Evo, i za kraj, rekli ste da ste optimist po prirodi, da volite vjerovati da će se sve na kraju dobrim pokazati. Pa u kontekstu projekata na kojima danas radite ili možda nekih projekata na kojima ćete tek raditi, kako iz vaše optimistične perspektive vidite ili želite vidjeti Hrvatsku za nekih 3 do 5 godina? Pa ovako, vidim nas Hrvatsku sigurno kao članicu OECD-a. To je jedan od procesa na kojima smo radili zadnjih nekoliko godina. Mi smo sve te neke pristupne procese koje smo prolazili, kako uvođenje eura, pa tako i ovaj sad pripreme za ulazak u OECD-a, iskoristili kako bismo poduzeli određene reformske iskorake i kako bismo našu državu osnažili kroz te procese. I za 3 do 5 godina sigurno vidim Hrvatsku kao jedno optimističnije, sretnije mjesto. Što se tiče ovog našeg dijela javne uprave, mjesto gdje će biti većinu stvari biti moguće obaviti digitalnim putem, a sigurno je vidim i kao mjesto u kojem održivost zauzima značajnu ulogu. I tu zaista spremnost i odlučnost postoji na ovim našim upravljačkim razinama, što se pokazuje kroz samu činjenicu da imamo Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije, gdje je u stvari ta zelena tranzicija dobila jedno od glavnih mjesta kada je riječ o javnim politikama, ali vidim je i kao mjesto u kojem će više ljudi biti sretno i zadovoljno sa svojim životom, radom, okolišem i svime oko nas. A da nadodam onda još samo na to, mislite li da nama u Hrvatskoj nedostaje optimizma i što biste rekli nekom ko teško pronalazi razloge za optimizam, iako ih očito ima? Pa, vidite da sam optimist, mislim, ne mogu ja to sakriti, ali možda nam nedostaje optimizma kad pričamo. Ja sam inače isto, naravno ima stvari koje uvijek možemo popraviti i ne gledamo svijet kroz ružičaste naočale. Svakako ima područja gdje je prostor za napredak postoji i to je izazov i mi imamo svoje izazove kada je riječ i o administrativnim kapacitetima i zato i razumijemo poduzetnike kad ih treba rasteretiti. Međutim, ja sam i entuzijast kad je riječ o Hrvatskoj. Zašto? Zato što puno pričam i sa kolegama iz inozemstva i nekad ja istaknem Hrvatsku kao državu koja je puno stvari napravila u jednom relativno kratkom vremenu, nego kad mi to istaknu druge kolege, budem ponosna i kažem da, pa jesmo, zbilja smo puno napravili, jer kad uzmete samo tu situaciju u kojoj smo u 10 godina od ulaska u Europsku uniju do uvođenja, svega u 10 godina uveli euro kao službenu valutu, to su veliki iskoraci, zaista veliki i značajni iskoraci. I onda prošli tjedan mi se dogodilo da je jedan kolega istaknuo
istaknuo Hrvatsku bez ikakvog dogovora s nama i bez ikakvog nekakve najave da će nam se to dogoditi. Istaknuo je Hrvatsku kao primjer nekim državama koje se trenutno nalaze u teškim i izazovnim situacijama kao što je Ukrajina, koja istaknut je primjer Hrvatske kao zemlje koja je usprkos svemu svoj financijski sustav očuvala, osnažila i dovela do situacije u kojoj možemo biti primjer drugima. I to je ono što mene nekako motivira za moj rad u državnoj upravi i općenito u tom nekom našem javnom sektoru, da zaista radimo na projektima i na reformama koje osnažuju našu državu da bi bila bolja za građane i poduzetnike i da bi nam osigurala stabilne temelje za sve što nas čeka u budućnosti. Savršeno. Gospođo Zorić, hvala vam na gostovanju u podcastu Podržimo održivo. Hvala vam.